Pozdrav! Evo u ovom videu ću snimiti kako se montira stražnja kamera na auto sa displejom koji će doći na retrovizor, znači gore. Dakle, provučit ćemo kablove od retrovizora uz gornji rub, dolje prema štoku, na punjač od automobila i žice iza na zadnje rikverc svjetlo sa kojeg ćemo uzeti plus pol kako bi kada se ubaci u rikverc tada dobio signal na retrovizoru gdje će se pojaviti slika sa stražnje kamere. Znači kameru i plus pol vučemo prema bunkeru, to jest prema stražnju rikverc svjetlo. Dakle, montiramo ovdje na ovaj retrovizor, vlačimo ovdje uz rub, spuštamo se dolje po štoku, jedan dio ide na upaljač, a drugi dio ide ispod ove plastike skroz iza na rikverc svjetlo. Evo pa da vidimo šta imamo u kutiji. Dakle, evo kutija ovako izgleda. I sa stražnje strane evo ovdje podaci. Sada vidimo šta imamo u kutiji. Dakle, evo novi retrovizor sa kamerom, prednjom kamerom, adapter za struju i stražnja kamera koja ima i ovaj plus polaritet, normalno minus, koji ćemo spojiti na stražnje rikverc svjetlo. Nekakve gumice za brtvinje, to ćemo vidjeti još gdje ću postaviti. Eto, idemo to pospajati na brzinu. Ostanite uz video da vidite kako je najlakše potegnuti te kablove, to je kuda ću ih provući i kako spojiti. Neću snimati svaki detalj, ali snimit ću ono najbitnije. Evo novi retrovizor, znači dvije žice idu gore, ovo je tu lajsni, ovdje prelaze ovako i izvukao sam gumu od vrata i ubacim znači u ovaj komad štoka unutra. Evo sad sam došao do tuda, sad se spuštam prema dolje, prema pragu. Dakle, skinuo sam ovu gumu i ubacio ovaj tu kanal ovdje unutra i sad ću izaći ovdje ispod, znači ispod ladice i onda ću ići po štuku sa donje strane. Evo, znači samo sam podbacio ovdje ispod lajsne praga, ovdje ispod ove plastike, ovdje ulazim unutra u rupu gdje je far. Dakle, u mjesto zadnjeg fara nama treba da dođemo do ovog bijelog svjetla. Dakle, ovo su nam žice, tu sam skinuo ovaj poklopac, skinuo sam od tuda far i došli smo do ovih žica. Dakle, crveno-bijela, plavo-crna, bijela, zeleno-crna i smeđa. Jedna od tih je žica za rikverc svjetlo. Ona nam treba kako bi nam upalila kameru. Znači ova crvena žica ide na rikverc svjetlo,
dok ovaj tu konektor spajamo na samu kameru koju ćemo namontirati, znači iznad tablice gdje dolazi ova lampica od ispod. Dakle, je između ove dvije lampice ćemo izvući van kameru tako da dođe na sredinu. Evo ga, naprijed sam bacio u rikverc. Ovo sam spojio tester na ovdje gdje se bunker zatvara i svijetli mi žica plavo-bijela. Znači plavo-bijela žica je rikverc svjetla. Dakle, sad je plan ići tuda po braniku i kroz ovaj otvor otići na drugu stranu. Znači, to je ova tu rupa. Unutra imam pristup žicama i ispod tablice. Dakle, ovdje je tablica, ispod tablice imam svjetlo. Ovdje mogu dohvatiti. Na sredini tablice ću izbušiti rupu i izaću sa kablovima van. Tu će biti kamera montirana. Znači mogu uhvatiti ovdje žice i dovući ovdje. Evo ga, kamerica je montirana na sredinu. I ovdje je probušena rupa za kabel. Znači to je od 7 mm s borerom sam probušio gore. I to izađe ovdje unutra u rupu. Dakle, jednu krutu žicu sam zavezao sa izolirkom da bi lakše provukao kroz ove rupe. Sad ću ovo odspojiti i onda se taj kabel od kamere spaja s ovim kablom koji dolazi od naprijed. I bitno je znači dati pobudu, a to je ova žica koja ide na rikverc svjetlo. Dakle, evo, od tuda sam ušao u ovu rupu, iz ove rupe na onaj dio. Sad ću ovo potegnuti nazad i tamo ću otići u rupu. To je to. Sada je bitno još spojiti ovdje žicu. To bi bilo sve. Idemo sad isprobati taj konektor riješiti. Dakle, na ovaj konektor plavo-bijeli, na plavo-bijelu žicu moram spojiti ovu crvenu koja služi za pobudu. Dakle, prerezao sam žicu plavo-crna. Ovo je ovo. I na nju ću spojiti ovu crvenu koja dolazi od kamere. Sve ću ih spojiti sa ovom stopicom za sada da se stiram, a kasnije ću to zalemiti i staviti termobužir. Znači sada ću staviti samo ovu i izolirat ću ovako. Evo ga, spojeno ovo luster klemom. Sad možemo to ubaciti unutra i vratiti far s vanjske strane. Evo ga, far je vraćen. Dakle, žice ulaze unutra. I ovdje su taj spoj unutra kako je napravljen. I sada samo zatvaram ovo. To. Ovaj žice ću malo zalijepiti u ovom tu dijelu sa duct tapeom, čisto da ne lete okolo. I sad ćemo isprobati kameru. Dakle, od auta
do zida nekih pola metra sam stavio otprilike. Kamera ovdje. Dakle, pola metra. Sada ćemo dat ćemo kontakt. Dakle, puno se vidi bolje uživo nego ovako snimano preko mobitela. Ovdje pokazuje kamera ispred. Sada ćemo ubaciti u rikverc. Već nam se mrak uhvatio. I evo vam pokazuje ova crvena linija. Ovdje, tu je sada negdje na žutoj liniji. Žuta linija je čošak zida. Ovo ću gurnut mnogo malo nazad. Izbacimo iz brzine. Evo ovo je. Evo sada je točno crvena linija na kraju zida. Idemo sad vidjeti iza kako izgleda. Dakle, to je tih nekih pola metra, od 40 cm do pola metra. I pozicija svjetla, to je ovaj rikverc svjetla. Eto, to je to. Znači, stražnja kamera je namontirana. Kad prebacim u brzinu, već nam se mrak uhvatio pa se ne vidi, bacim u brzinu, to je soler, on odmah pokazuje šta je ispred nas. Dakle, imamo prednju kameru i stražnju kameru. Bacimo rikverc. Evo nas prema zidu. I to bi to bilo. Znači sad smo malo i prešli u crveno. Bacimo rikverca. Gasimo auto. Da vidimo sad koliko iza. Da, nekih 35 do 40 cm. Dakle, bez problema se ide. Evo, kod paljenja izgleda ovako. Dakle, dajemo kontakt. Sad ćemo prebaciti u rikverc. Dakle, vidimo snimku od iza. Kada prebacimo brzinu ili u ler,
onda se gasi zadnja kamera i prebacuje na prednju. Evo ovako izgleda snimka na prednjoj kameri i ovako izgleda snimka na stražnjoj kameri. Eto je. To bi to bilo. Za još sličnih videa zapratite kanal. Do sljedećeg videa. Lijep pozdrav.